Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobar vam večer u Bujici. Gost večerašnje emisije je apsolutna zvijezda Hrvatskog parlamenta, jedan od rijetkih zastupnika koji vrlo rijetko gostuje na televizijama. Kad smo dogovarali emisiju, rekao mi da je njemu sasvim dovoljno ono u Saboru, ali na zahtjeve mnogih gledatelja iz dijaspore, iz Dalmacije, danas smo u studio Bujice doveli profesora doktora Dujomira Marasovića, saborskog zastupnika HDZ-a. Gospodine Marasoviću, dobroveče i hvala što ste došli u Bujicu. Dobroveče vama i gledateljima, svim gledateljima. Nahvalili ste mi. Pa, moramo vas malo nahvaliti. Kad vi mene hvalite u Saboru, mogu ja vas u studiju Bujice, ali dobro. Danas ćemo imati nekoliko zanimljivih tema, komentirat ćemo ih sa gospodinom Marasovićem. Prva tema je obilježila na jedan način ovaj tjedan, na jedan specifičan način, jer su određeni krugovi koji se predstavljaju konzervativnima u političkom smislu u Hrvatskoj zapravo u službi bivšeg predsjednika koji izgleda nikako ne može prežaliti gubitak izbora, pa je onda eto neke konzervativne pojedince nagovorio na medijsku hajku protiv hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. O toj pozadini tog jednog napada na predsjednicu govori i naš uvodni prilog koji je pripremila kolegica Lorena Šafarić. Kada je predsjednik udruge Vigilare Vice Battarello prozvao hrvatsku predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović zbog susreta s Hillary Clinton 9. ožujka u Njujorku, mnogi su se odmah zapitali čime je motivirana ta medijska provokacija. Čujte, to su čudačke pozicije. Jučer sam se čuo s njim pa sam ga pitao o tome. On misli vrlo vjerojatno tamo sada republikanci nadziru i gornji i donji dom, znači i senat i kongres, i on na neki način tu istupa kao glasnogovornik tog konzervativnog ili nazadnjačkog dijela američke konzervativne, odnosno republikanske stranke, i mislim da je dobro da postoje takvi ljudi, znači koji zagovaraju nešto što je po svemu apsurdno. Dio medija javno je pokušao stvoriti dojam da se Katolička crkva u Hrvatskoj kroz Battarella zapravo ograđuje od predsjednice. Međutim, vodeći hrvatski teolozi to odlučno demantiraju. Predsjednicu je prvi podržao profesor moralne teologije i bivši rektor Visoke bogoslovne škole u Rijeci Josip Grbac i javno se zapitao tko je uopće taj Battarello. Odgovor na to pitanje ne znaju ni građani. Znate li tko je Vice Battarello? Nemam pojma. Znate li tko je Vice Battarello? Ne znam. Kako? Vice Battarello. Ne. Ne znam. Ne znam. Ne. Znate li tko je Vice Battarello? Neki pjesnik, koliko ja znam, ne znam točno. Battarello. Čuo jesam. Jel znate tko je? Pa nekakav u Americi, jel? I ugledni Isusovac, sveučilišni profesor i bivši novinar na HRT-u, poznati iz Tuđmanova vremena, pater Tonči Trstenjak, smatra da je Battarello pretjerao. Prvo, Vice Battarello nije crkva, on je, ima veze s crkvom koliko i svaki drugi vjernik, on je vjernik samo. Battarello, koji se javno promovira kao takozvani novi konzervativac, zamjera predsjednici što je sudjelovala na skupu zaklade Clintonovih koji, prema njegovu mišljenju, odobravajući pravo žena na abortus, promoviraju kulturu smrti. Ne mogu prihvatiti to, evo sad mi nećemo s nekim razgovarati jer je drugačiji, jer drugačije misli, jer drugačije izgleda, ili šta ja znam. Gledajte, mi, pogotovo crkva nema s tim sad veze sa Vicem Battarellom, niti sa udrugom Vigilare. Ni profesor Slaven Letica ne vidi ništa sporno u susretu Hillary i Kolinde. Čak što više, smatra da je dobro to što hrvatska predsjednica gradi prijateljski odnos s najizglednijom budućom predsjednicom Sjedinjenih Američkih Država. Sama okolnost da Hillary Clinton, ako se kandidira, ja bih rekao danas ima šanse 90% biti predsjednicom Sjedinjenih Američkih Država, da je supruga Billa Gatesa
supruga najvećeg danas dobrotvora u cijelom svijetu, može samo biti od ogromne nacionalne koristi Hrvatskoj, a od ogromne i koristi samoj predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović, koja je sa tri posjeta odredila nove konture hrvatske vanjsko-političke strategije, odlaskom simbolički u Sarajevo, pa zatim u New York, odnosno u Sjedinjene Američke Države i u skoroj perspektivi u Njemačku. Ona je odredila koji su to vanjsko-politički prioriteti Hrvatske i kako Hrvatska mora redefinirati svoju vanjsku politiku od balkanske prema evropskoj i globalnoj. Američka unutarnja politika je jedno, a vanjska nešto posve drugo, smatra dr. Letica i ističe da su Clintonovi od uvijek bili hrvatski prijatelji, a svoje su prijateljstvo demonstrirali kad nam je bilo najteže, u ratu. Ja sam na svom Facebook profilu zapisao da je to neka gesta i prema Billu Clintonu koji ima odlučujuću ulogu, a nije morao imati u zaustavljanju rata u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini. U saborskoj deklaraciji o Oluji, koju sam predložio i koju je Hrvatski sabor usvojio, poimenično se spominje ogromni doprinos Billa Clintona okončanju rata u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, tako da ta gesta i način na koji je Bill Clinton također pozdravio našu predsjednicu čine čast prije svega Hrvatskoj, pa onda i njoj kao osobi. Osim na strani Hrvata tijekom velikosrpskog orgijanja po Balkanu, Clintonovi su bili i na strani Sarajeva, te naročito Kosova, koje im u diplomatskom smislu duguje svoju neovisnost. Bill Clinton je bio čak i sklon Hrvatskoj. Znamo da je, zahvaljujući njemu, završio rat ovdje na našim prostorima. Podržavate li susret Kolinde Grabar-Kitarović i gospođe Clinton? Sigurno. Podržavam. Da, zašto ne? To je jako povoljno za Hrvatsku. Svak ima pravo da se saskaje s kim hoće. A podržavate li susret gospođe Kolinde Grabar-Kitarović i gospođe Clinton? Da. Hvala vam. A ko je taj Batarela? Za mnoge napad vice Batarela na predsjednicu Grabar-Kitarović je licemjeran jer nikada za slične stvari nije kritizirao Ivu Josipovića. Navodno bivšeg je predsjednika štedio zbog bliskog odnosa s njegovim savjetnikom Stjepom Bartulicom. Batarelo i pojedini interesni lobi u Hrvatskoj tjednima su činili baš sve da Bartulica i nakon Josipovićeva pada ostane savjetnik. Nakon što nova predsjednica nije u svom timu htjela ostaviti niti jednog Josipovićevog savjetnika, pa tako ni Bartulicu, izazvala je bijes njegovih prijatelja, a među njima i više kontroverznog, a manje konzervativnog Batarela. Malo je smiješno kako je Batarelo tražio ultimativno nove predsjednice da ga primi. Recimo da se ja na njenom mjestu, ja ga ne bi primio u prve 4,5 godine mandata, nego tamo pri kraju bi ga pitao da popijemo kavu. Doktore Marasoviću, kako vi kao zastupnik jedne moderne konzervativne stranke, kako je HDZ, a bili ste i osnivač te stranke od samog početka, od 90. kada ste Tuđmana dočekali u Splitu, na Splitskoj rivi, kako vi gledate na ove napade koje dolaze od takozvanih novih konzervativaca na predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović? Loše gledam na to, ne treba tome davati veliku pažnjivni značaj, jer su ljudi koji ovdje, o kojima je riječ, gotovo marginalci. Dakle, uloga predsjednice Republike Hrvatske je da utvrđuje stara prijateljstva i stječe nova prijateljstva. To je njezin ustavni zadatak, odnosno njezina zadaća kao državnika. Nažalost, u prethodnim mandatima, ja neću sad po imeni se govoriti o kome je riječ, a jasno je, Hrvatska je odustajala od starih prijateljstva, od Njemačke, jer smo išli ka Engleskoj, pa u Francusku idemo u Pariz samo zbog toga što je socijalista na vlasti, a tamo ponižavamo Njemačku. To su diletantske politike, ovo je prava politika. Učvršiva stara prijateljstva, stvarati nova. Znači, predsjednica ne može, nego treba ići svugdje po svijetu gdje može stvoriti prijateljstvo i dobre odnose koji će poslije biti u interesu Hrvatske države i hrvatskog naroda. Mislim da Deško ništa ne razumi.
Hrvatska je danas u posebnim okolnostima, nisto više stare šeme. Mi danas, nažalost, više nismo ni preziđe kršćanstva, jer Evropa se odrekla kršćanstva, mi to moramo shvatiti. Evropa je opet pod, praktički u fazi seobe naroda, od jugoistoka i istoka prema sjeveru i sjeverozapadu u Evropu dolaze drugi narode. Evropa ne apsorbira te narode na način da im daje svoju vjeru, kulturu i civilizaciju. Baš obrnuto, ti novi narodi u Evropu donose svoju vjeru, kulturu i civilizaciju i slabo se adaptiraju, gotovo se uopće ne adaptiraju. Vjerojatno će u budućnosti, to ne u tako dalekoj budućnosti, Evropu praktički baštiniti nacije, vjere, kulture i civilizacije koje danas je ne baštine. Jer se nalazimo praktički, živimo, Evropa živi u sindromu rimskog carstva pred samim raspadom. I ne vidim baš veliku, da ne bi se udalio od teme. Znači, to su nove okolnosti koje ova dečka ovo se ne razumi. Ja sam ponosan na predsjednicu, to je dijete iz naroda koja je postala predsjednik, znači prvi čovjek države, kao što je Napoleon postao general. Nije Napoleona niko vodio za ruku pa mu dao tamo. Josipović je prethodno, ne želim govoriti o predsjedniku bivšem, on je otišao, nemojte me slučajno niti pitati ništa o njemu, ali on je došao po jednoj šemi, otac političar, član centralnog komiteta, SDP i tako, ona je dijete iz naroda i vinula se, izdignula se do prvog mjesta u državi, ona zna šta je trud, ona zna šta je posao, ona zna šta su poznanstva, ona zna što je Amerika, što je diplomacija. Čvrsto vjerujem da će voditi, ne ovo što do sad vodi, nema, ne da nema zamjerke, no vodi izvrsno, ali sam uvjeren da će ovaj mandat voditi na opće zadovoljstvo sveukupnog hrvatskog naroda. Iako mi kažete da vas ne pitam za bivšeg predsjednika, neću, ali ću vas pitati kako komentirate činjenicu da se gospođa odrekla svih njegovih savjetnika, pa i ovog Stjepe Bartulice, zbog kojeg je sad vice Batarelo, njegov prijatelj, napada zloupotrebljavajući neke unutrašnjo-političke američke odnose. U redu je da je on uzeo savjetnike koje je htio, time je i legitimirao sam sebe. Tako je u redu da je gospođa predsjednica uzela savjetnike koje ona smatra da je potrebno i da su njoj po na neki način volju koje će tumači njezne stavove i tako dalje. A ovo je apsolutno nekorektno, ja bih rekao primitivno, da se sad vode postratovi na neki način oko toga da li je neko bio savjetnik pa danas nije mogao ostati, sad neke klinove po televizijama preko nekih marginalaca. To su sitne igre koje nisu primjerene Hrvatskoj. Nažalost, žalosti me sve to skupa. I ovo oko predsjednika vlade što kaže neće se slikati s predsjednicom. Pa zamislite, molim vas, da se događa krunjenje engleske kraljice, recimo, i da predsjednik vlade na neki način neće tome na lijep i drag način biti nazočan, da je neće engleskoj kraljici čestitati ruku, moraju poljubiti ruku. I ovo oko televizije što se događa. A Milanović možda misli da je jako lijep, pa onda to da nisu ga ne normalne stvari, da, niti da, na Markovu trgu ono što da se događalo nisu normalne stvari, niti ovo danas što se događa nisu normalne stvari u Hrvatskoj. Dakle, predsjednica ne da je u pravu, nego on mora biti u predsjedničkim dvorima, jer ona šef toga, predsjednik države je šef toga. A i drugi su članovi, ali gori se održava Vons, Tuđman je gori održava Vons. I svak se mora slikati s predsjednikom države. Mora. Očito. Nije se mene zaletilo da sam rekao mora. Mora se slikati, ko će koga voliti, to je druga stvar. Može i mrziti. Očito da u Hrvatskoj sve više tih muškaraca, ako ćemo ih tak nazvat, koji dolaze iz miljeja tog postkomunističkog, lijevog, socijalističkog, imaju problema sa ženama. Oni samo napadaju žene. Evo, na primjer, Goran Radman. Jučer otpusti čak dvije. Jednu na ideološko suprotnoj strani, to je gospođa Hloverka Novak-Srzić. Jednu, uvjetno rečeno, na njegovoj ideološkoj strani, ali ju je morao žrtvovati, to je gospođa Elizabeta Goan. A pazite sad, kad nabrajamo koga je sve otpuštao na hrvatskoj televiziji, otpustio je Karolinu Vidović-Krišto, Nadu Prkačin, Silviju Žužul, prijetio se otpuštanjem Heleni Krmpotić, sad Hloverka i Elizabeta. Ima li Radman problema sa ženama? Pa ne znam ja to ima, ali ja mislim da to nije po ženskoj liniji.
Ja mislim da je to po političkoj liniji i liniji nekih odnosa na televiziji i profila televizije kako on misli da treba biti ta Hrvatska radio televizija i ono što on želi napraviti od te Hrvatske televizije, u stvari ono što je ova garnitura već od Hrvatske televizije to napravila. U tom smislu da je to bilo na toj liniji, a što se tiče Elizabete Egojan, ona je napravila veliku grešku. Ja sam malo prije spomenuo englesku kraljicu. Zamislite da se kruni engleska kraljica, opet ću, i šta bi, da BBC komentira to na taj način. Ili vi to možete zamisliti? To je nezamislivo, oprostite. Prema tome, ona je napravila grešku, a pitanje ti otkazane, to je pitanje radnih odnosa i nekih drugih stvari koji možda nisu sad za ovaj stol. Da li je ta osoba bila sposobna to voditi, da li ona, mislim, šta zna, ima punu radnu sposobnost i ovo i ovo i ono, ali ne bih rekao da je to po ženskoj liniji, to je čista jedna politička orijentacija. Da vidimo kako je predsjednica reagirala. Neposredno prije emisije ona se oglasila na svom Facebook profilu. Sad ćemo vidjeti što je rekla, što je napisala zapravo na Facebooku o ta dva otkaza na Prisavlju. Neugodno me iznenadila informacija o izvanrednom otkazu urednicima Elizabeti Gojan i Hloverki Novog Srđić na HRT-u. Zalažem se za medijske slobode uz istodobno poštivanje profesionalne novinarske etike, nemiješanje nas državnih dužnosnika u uređivačku politiku, a pogotovo za poštivanje neovisnosti HRT-a kao javnog medijskog servisa. Evo, predsjednica je ujedno i apelirala da vodstvo HRT-a još jedanput razmotri tu, da preispitaju te svoje odluke. Ali zanimljivo je nešto drugo. Kada je na vlasti bio HDZ, Elizabeta Gojan je megafonom doslovce ispred Dukinog doma, neki kažu novinarskog, ja kažem Dukinog doma, vikala nemojte gledati HTV. Šefica je bila Hloverka Novak Srzić. Gospođa Hloverka Novak Srzić nikada nije uzela ni 10 kuna za kaznu od plaće Elizabeti Gojan i to je bilo to takozvano mračno doba HDZ-a. A sad kad je na vlasti partija, oni daju otkaze, vidite, čak i svojima. Elizabeta Gojan je samohrana majka dvoje djece, teško je bolesna navodno, mislim što možda ne bi trebali ovako govoriti, ali to je nažalost tako. I oni su nju praktički izbacili na cestu. Evo, ja sam također u emisijama kritizirao njen nastup na inauguraciji, ali neki postavljaju zašto nije odgovarao onaj tko je njoj dao da vodi tu emisiju, jer su dobro znali kako će izgledati ta emisija. A to su dakle njezini šefovi koji sad peru ruke od nje. HDZ znači ne daje otkaz, čak i kad vičete protiv njih, kada flastere ljepite na usta, ali partija brutalno sječe glave i svoje djeci i onda još Hloverku optuže za verbalni delikt. Ja gospođu Hloverku poznam, ne privatno toliko, ali poznam, bio sam u nekoliko navrata s njom na kavu po Zagrebu sreta i tako. Znam šta je bilo dok je HDZ bio na vlasti. Hloverka Nova Srzić je mjerila filigramski gotovo, da se ne bi zamjerila oporbi ili lijevoj, nazovimo, opciji. Znači, ona je protežirala uvijek na neki način ovu drugu opciju, koliko donekle, da je ne bi neko rekao da slučajno navija za desnu opciju ili za HDZ i tako. To je toliko bilo na neki način profilirano, da se uvijek vodilo računa o ravnoteži. Dakle, meni je žao što se je dogodilo Hloverki. Ovo nije u redu ako je ona tražila nešto što misli da treba, mislim da je to pretjerivanje i to nije zaslužilo otkaz. Nikako, kako se to završi, ne znam, ali nešto drugo ja želim reći u Hrvatskoj televiziji. U biti što me više potresa od same sudbine, meni je žao i Hloverke i svakoga, ali me potresa profiliranje Hrvatske televizije u glavni medijski instrument praktički mijenjanja svjetonazora hrvatskog naroda. Ja tako to doživljavam, nikako ne mogu reći. Na način da mu se mijenja svjetonazor, da se mijenjaju, da se proklamiraju i Hrvatima se nego umeću u glavu i pred oči se stavljaju opet vrijednosti opće moralne, političke, ljudske, svjetonazorske, one koje su vrijedile od 46. do 90. Opet su komunistički praktički moral, neki komunističke vrijednosti, ono što treba cijeniti, dok se ove sve druge nazovimo
desne svjetonazorske vrijednosti, nešto retrogradno, nešto zastarjelo, nešto što se mi trebamo toga odreći, nešto se čega se trebamo stiditi. Praktički Hrvatska kao taka spominje se usput marginalno Domovinski rat i ta. Treba čekati Vukovar da se na televiziji nešto na neki način vidi o Domovinskom ratu. Pa djeca, uzmite godinu dana šta oni mogu vidjeti o Domovinskom ratu i na bazi čega se, zbog čega, kako se Hrvatska stvorila, u kojim uvjetima i na koji način. Što jedan 15-godišnjak može u godinu dana od Hrvatske televizije o tome naučiti. A s druge strane ga se fila serijama iz bivše sustava, one nisu loše dramaturgske serije, što oni hvale, mi smo napravili ovo ili ono. Ali budimo iskreni, to su uglavnom serije koje su hvalospjev oda komunističkom svjetonazoru, komunističkom moralu, komunističkom pogledu na svijet i usput negdje se događa i nešto iz života kao u Velom mistu, Malom mjestu, pa je nama to zabavno. Ali u biti sve te serije se sada reproduciraju bezbroj puta, repriziraju i svi partizanski filmi praktički iz bunkera od 46. što nisu prikazivani ni prije 90. 70. godina sad se prikazuju. Kako je uloga, koliko je to pritisak na razumu hrvatskog naroda i hrvatske nacije. Kakva je uloga u tome glavnog ravnatelja Radmana i mislite da je to možda zbog toga što je on sam iz tog miljeja, što je zapravo za razliku od dvije dame koje imaju svaka na svoj način impresivnu karijeru, on je ipak svoju karijeru na televiziji Zagreb započeo 87. čini mi se ili tako nešto, nakon što je već oformljena peta armijska oblast u Zagrebu, nakon što je izašao memorandum Sanu i onda je neko njega tamo poslao da valjda medijski kontrolira situaciju. Vidite, kakva je njegova uloga? Ravnatelj je ravna. Ja sam bio ravnatelj bolnice, znam tko ravna bolnicu. Ravnatelj u orkestru, ravna u kazalištu, ravna dirigent, to jest ravnatelj orkestra. Znači, on je najodgovornija osoba s tim da je postavljena takva uređivačka politika da promovira svjetonazor hrvatskih građana na ovaj način kao što sam prethodno rekao. U to sam 100% uvjeren. I kad sam ja jedan put rekao da trebamo na hrvatskoj televiziji nešto pomisliti, mislio sam na uređivačku politiku, ne na ljude ili ovo ili ono. Tu uređivačku politiku na način da hrvatska televizija postane profesionalna televizija, da ne treba o tome raspravljati niti u Saboru, da su rasprave u Saboru postanu bespotrebne čija je to i za koga navija televizija. Tako Hrvati zaslužuju televiziju, kao svi drugi kulturni i civilizirani narodi. Da sad čujemo i ništa više. Profesore Marasoviću, evo, na liniji imamo predsjednicu odbora Hrvatske demokratske zajednice za kulturu i bivšu članicu programskog vijeća Hrvatske radiotelevizije, prvakinju hrvatskog glumišta, gospođu Anju Šovagović Despot. Gospođo Šovagović, dobar vam večer. Dobar večer vama i vašem gostu. Lijepi pozdrav. Možete evo odmah na početku komentirati činjenicu da je otkaz dobila jučer gospođa Hloverka Novak Srzić. Mnogi kažu zbog verbalnog delikta. Pa, ja moram reći da sam zbilja bila ne samo neugodno iznenađena, nego zaprepaštena činjenicom da su otkaz, odnosno da su najavljeni otkazi i Hloverki Novak Srzić i gospođi Elizabeti Gojan. I mislim da je potpuno neprimjereno davati otkaze jednoj novinarki zbog neprofesionalno obavljenog posla, jeli? To je u ovom slučaju gospođa Gojan, a drugoj praktički zbog verbalnog delikta. Ja zapravo niti ne znam točno zbog čega je Hloverka pod prijetnom otkazom. To nisam shvatila, jer ako je zaista istina da je dobila zbog verbalnog otkaza, verbalnog delikta otkaz, onda bi se gospodin Radman mogao vrlo lako riješiti svih svojih 3000 zaposlenika kad bi po tom principu davao otkaze ljudima. Tako da mislim da je ovo jedan presedan u kojem cilja se pokazala zapravo na neki način jedna amaterska priroda HRT-a u koju se, nažalost, HRT pretvara. Gospođo Šovagović, dvije dame koje su dobile otkaz imaju svoje karijere. Koja je to karijera koju ima Goran Radman, a koja je njega učinila kvalificiranim da daje otkaze novinarima?
Pa gledajte, gospodin Radman je ravnatelj Hrvatske radiotelevizije, on sasvim sigurno ima svoje ovlasti koje su propisane zakonom o Hrvatskoj radioteleviziji, tako da mislim o toj temi bi zapravo trebalo napraviti jednu posebnu raspravu o zakonu Hrvatske radiotelevizije. Ne bih sad osobno ulazila u lik i djelo gospodina Radmana. Dobro. Ali mislim, i to sam htjela reći, da recimo u slučaju gospođe Elizabete Gojan, ukoliko je ona napravila profesionalni propust, za tu situaciju odgovoran je definitivno urednik koji je gospođi Gojan dao zadatak. A ona sama je dugogodišnja novinarka, vrlo dobro poznata publici, vrlo dobro poznata svim svojim urednicima i svim svojim pretpostavljenima. I iz njima dobrog razloga je upravo ona određena voditi prijenos inauguracije. Prema tome mislim da je u slučaju, ukoliko je ocjenjeno da je ona neprofesionalno vodila taj prijenos, a koliko znam na programskom vijeću je data takva ocjena, onda je to pitanje sankcioniranja njezinog urednika, odnosno osobe koja je zadužena za davanje posla gospođi Gojan. Svakako ne ona. I mislim da je to zbilja onako presedan. Recite mi ovako, Radman je poznat po dodvoravanju vlastima iz onog bivšeg komunističkog sustava. Je li možda dao gospođi Gojan otkaz da bi se sad pokušao opet dodvoriti i spasiti glavu još možda godinu, dvije? Ma gledajte, pa to je zapravo autogol. I sad, kako bih rekla, jedan ili dva autogola momčad može pretrpjeti. Ja nisam nikakav nogometni stručnjak, ali nešto o nogometu znam. Ali svakodnevni autogolovi, pa to je već pitanje inteligencije, kako bih rekla. I mislim da se s tim autogolovima koje sam sebi zadaje, zapravo pretvara u jedan diletantizam koji se odražava prvenstveno na programu kojem ne samo da pada gledanost, nego mu rapidno pada i kvaliteta. A s obzirom da je HRT televizija koja je nekako od uvijek bila i u bivšoj državi prva na ljestvici profesionalizma i kvalitete, onda naravno da je ovo potpuno nevjerojatno da se događa u 21. stoljeću. I evo još samo jedno pitanje. Kad već spominjete bivšu državu, Eurosong u bivšu državu je dovela, čini mi se, 90. Emilija Kokić. Eurosong je bio u Zagrebu i trebali su ga voditi gospođa Helga Vlahović i gospodin Oliver Mlakar. To bi baš bilo, to je bilo predviđeno da bude onako zagrebački. Međutim, Goran Radman, da bi se dodvorio političkom partijskom vrhu, htio je torpedirati predloženi dvojac i predložio je da Eurosong vodi, to pouzdano znam iz izvora na HTV-u, izvjesna Duda Marković, Beograđanka, čiji je otac bio partijski moćnik. Čak i velikosrpski orijentirani tadašnji direktor Hrvatske televizije, Veljko Knežević, nije, ne Hrvatske, nego televizije Zagreb, pardon, nije dopustio ovakav prijedlog da se realizira Gorana Radmana, pa je ipak na kraju Eurosong vodio Oliver i gospođa Helga. Možete me evo s tog aspekta komentirati ovaj mentalni sklop o kojem je govorio i Dujomir Marasović? Pa ja bih o mentalnom sklopu možda nekom drugom prilikom, ali kad ste već spomenuli Olivera Mlakara, mislim da je Oliver Mlakar možda jedan od, svakako je jedan od najvećih voditelja i lica koje je imala Hrvatska televizija, i zapravo je nevjerojatna činjenica da tog čovjeka koji je tako veliko voditeljsko ime nema na toj televiziji već ne znam koliko godina, a ne samo da je u punoj snazi gospodin Mlakar, nego bi mogao učiti svoje mlađe kolege profesionalizmu i tom poslu. Tako da mislim da sam vam ujedno odgovorila na to pitanje. Evo, zašto nema Olivera Mlakara na televiziji, a zašto je gospodin Radman? Evo, još samo prije nego vas pozdravim, želim podijeliti s vama informaciju i pitati vas, znate li možda nešto o tome da zapravo
Goran Radman vodi rat i sa još jednim uglednim novinarom, to je gospodin Branimir Bilić, kojem bi on, kako čujem, najradije također dao otkaz. E sad, što se tiče gospodina Branimira Bilića, također jedan od prvih imena Hrvatske televizije. Nadam se da se to neće dogoditi, nadam se da to su samo glasine. Ne znam o tome zaista konkretno ništa, međutim ne mogu vjerovati da bi se to moglo dogoditi. Ali evo, sad nismo mogli vjerovati ni za Elizabetu Gojan, ni za Hloverku Novak Srzić, pa koliko vidim, ukoliko se zaista nešto ne promijeni na bolje, ne znam kako će to završiti, nažalost. Gospođo Šovagović, hvala vam lijepa na javljanju u Budicu. Hvala i vama, hvala i vama. Evo, Duje želi komentirati, izvolite gospodine Marasoviću. Mislim da na Hrvatskoj televiziji, kao i u cijeloj državi Hrvatskoj, svi mi moramo shvatiti, ali sad govorimo o ljudima koji vode Hrvatsku televiziju, ljudima koji rade na Hrvatskoj televiziji, moraju shvatiti sljedeće. Da je Hrvatska postala član Vijeća Europe prije nego je postala član Europske unije i NATO pakta, Vijeće Europe izglasovalo je rezoluciju po kojoj se izjednačavaju potpuno znakovlje fašističkog ili komunističkog režima. I mi smo to u Hrvatskom saboru, tu rezoluciju potvrdili. Dakle, dalje je punomoć i u Hrvatskoj, ajmo tako reći, i ona vrijedi i u Hrvatskoj. Prema tome, svako pojavljivanje zvijezde petokrake na Hrvatskoj televiziji mora imati isti status kao pojavljivanje zvijezde svastike ili nekog ustaškog znakovlja. Dakle, to može biti samo u prikazu neke povijesne zbilje, ali ako je neko stavio petokraku zvijezdu na kapu i stavio tu kapu na glavu, on mora biti sankcioniran isto kao netko koji je stavio zvijezdu, odnosno svastiku ili u slovo i tako dalje. To još u Hrvatskoj navodno nije jasno, ovima s televizije ja od njih tražim, ja sam saborski zastupnik, ali pojašnjavam. Dakle, mene da, u stvari ne interesira ko je ravnatelj Hrvatske televizije. On može biti politička osoba, može ga poslati SDP, HDZ, može biti Milanović ili Josipović ili bilo tko, ali kad postaje direktor Hrvatske televizije, on mora voditi to u politiku. Ali on taj ravnatelj kaže, znate, makar vas ne interesira, kaže da je u jednom od intervjua da je 90. bio obeščašćen. Dobro, možda je bio obeščašćen, možda nije. Otkud je bio obeščašćen, ništa se nikome nije dogodilo, ali ja govorim o danu današnjem. Na Hrvatskoj televiziji moraju shvatiti da ne smiju stavljati znakovlje komunističkog režima, da ne smiju stavljati emisije kojima se veliča komunistički režim, a to su sve ove, na neki način, serije i filmovi. Razumijete me? Da, kužim, da. To je suština stvari. I dok Hrvatska to ne postigne, mi nismo moderna država, niti smo član Evropske unije, ni član Vijeća Evrope. A kao moderna država trebali bi voditi računa i o sukobima interesa. Čak je, dakle, i nadležno povjerenstvo konstatiralo da Goran Radman jest u sukobu interesu i opet nikome ništa. Bivši predsjednik Ivo Josipović, koji je i doveo Radmana na Hrvatsku radioteleviziju, govorio je često u svojim javnim istupima o zločinačkoj pretvorbi i privatizaciji i zločinu koji ne zastarijeva kad je u pitanju, dakle, to pretvorba i privatizacija, a onda se otkrije na Bledu, ne znam, nekakva partijska vila Gorana Radmana, koju je Goran Radman privatizirao, i to za Josipovića nije bio zločin. Važno je da se priča da su najveće pretvorbene zločine napravili tobože Tuđmanovci. A slušajte, svega je tu i treba ta pretvorba i privatizacija, pitanje pretvorbe i privatizacije i tko se obogatio na račun toga u Hrvatskoj, malo bi vam bila jedna emisija. Ja ću vam to pokušati pojednostaviti. Uglavnom, bivša komunistička vrhuška koja je ostala ili u SDP-u ili se razdila u druge stranke ili nije išla ni u jednu stranku, što je najveći mjera, jer kad uzmete ovih 200 tajkuna što je Globus objavili, 240, nema ni jednoga iz HDZ-a, ja ga nisam vidio iz HDZ-a, ali kad uzmete njihov background, autobiografiju, životopis, šta su oni radili, to su sve ljudi iz bivših struktura, a s druge strane ostala HDZ-ova sirotinja. I šta je HDZ-ova sirotinja?
njoj su podijeljene generalski činovi koji danas gotovo ne smiju kazati da su generali. Skoro bi se trebali na neki način stiditi. Oni se ne stidu, mi se ponosimo na to, ali kad rečeš da si general, već se na neki način u današnjim uvjetima, u današnjim grad, to je sve. A ovima su ostale tvornice, firme, farme, novac, banke, sve su uzeli. Bivša komunistička vrhuška i ljudi iz tog sustava. Predsjednik HDZ-a i šef oporbe, gospodin Karamarko, je zapravo neki dan dao izjavu o tome kako je rješenje za dobar dio krize u Hrvatskoj da se javna poduzeća profesionaliziraju na način da se na njihovo čelo više ne dovode partijski drugovi, nego da se dovode profesionalci. Pa možda ja iz kulara zapravo doznajem da otprilike oporba razmišlja, ako dođe na vlast, taj profesionalizam uvesti i na Prisavlju. HDZ, kada bi postavio svoje HDZ-ovske kadrove, opet bi, dakle, zavrtio kotač unatrag, opet bi, dakle, nakon SDP-ove televizije imali HDZ-ovu, a navodno šef oporbe smatra da to nije dobro, pa sam sad iz kulara čuo jednu vrlo ozbiljnu informaciju, pa ne mogu izdržati da je ne podijelim sa javnošću, da je jedna od rijetkih osoba koja bi mogla uvesti profesionalizam na Hrvatsku televiziju, koja bi zabranila vanjske produkcije, koja ne bi dopustila korupciju i druge stvari, koja bi u svakom slučaju donijela gledanost. Recimo, to bi mogla biti direktorica programa bivša Nove TV, gospođica Iva Gačić, koja ima iskustvo na HTV-u. Što kažete o tim kuloarskim pričama koje mi djeluju vrlo ozbiljno? Koliko je meni poznato, nisam ovdje tumač stavova HDZ-a, niti stranke, niti predsjednika Karamarka, ali na razini donekle iznad prosječne informacije, ja vjerujem i koliko je meni poznato, kažem, mislim da će tako i biti, da će se buduća vlast, za koju se nadam da će biti HDZ-ova i koalicijskih partnera, služiti jednim motom da na pozicije dovode stručne ljude, bez obzira na stranačku pripadnost, svjetonazor i bilo što drugo. Pa tako i na televiziju. Po mojim nekim spoznajama, to nije samo priča da bi se pričalo, nego se tako stvarno i misli, tako se ozbiljno misli i napraviti, pa tu bi onda došao obzir i postavljanje novog ravnatelja televizije. Ponavljam opet, meni se sve sasvim sve da li je Iva Gačić ili neko drugi, ali mora se napraviti televizija da je ona presjek hrvatski zbilje onaka kakva jest, suvremena i u smislu hrvatski, potreba hrvatskih građana, ali suvremena i u smislu svjetske trendove. Mi u stvari ovdje, naša televizija vodi retrogradnu politiku, ja je mogu usporediti s televizijama istočnih zemalja, teško mi je sad usporediti sa Čaušesku televiziju, ajmo reći, nije tako. Dovoljno da je usporediti s televizijom Zagreb. Ali istočnih zemalja, recimo, prije ovih demokratskih promjena, ne samo u Hrvatskoj, prije pada Berlinskog zida, to je retrogradni proces, ljudi ne shvaćaju gdje žive, mi moramo ići iskorak naprijed. Po mom mišljenju, ako hoćete ocjenu jednu, HDZ je to doveo do prilično neke korektnosti, do neke ravnoteže. Dolaskom ove garniture na vlast, oni su to sve srušili. Nema više konsenzusa oko izbora ravnatelja, mi hoćemo svoga i radit ćemo televiziju kako hoćemo. Ovo je retrogradni proces. Nažalost, ja s tome ne veselim, niti zbog toga mislim da bi trebalo sad neku na taj način postupiti. Ne bi se ništa dobra dogodilo, treba dovesti do pune profesionalizacije koja će tumačiti hrvatsku zbilju u skladu sa presjekom hrvatskog društva i ništa više. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Zamislite novi pogled, pogled bez naočala i kontaktnih leća. Otvorite svoje oči prema Optical Expressu, vodećoj europskoj grupi za lasersku korekciju vida. Iskoristite popust. Uštedite i promijenite svoj život već danas. Nazovite Optical Express sada i naručite se za konzultacije. Nazovite 01 56 25 450. Singentini hibridi nove generacije Lucius Iridium Senko. Kakva kvaliteta, kakav urod.
stabilni i visokoprinosni. Porta Nova slavi četvrti rođendan. Očekuje vas vrhunska rođendanska zabava. Uživat ćete u humorističnim predstavama, dječjim predstavama i igraonicama i šopingu s popustima. A vrhunac zabave bit će veliki besplatni koncert Nine Badrić. Najljepši vidimo 27. Božića na rođendanu Porta Nova. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vijičane robe, a širenje asortimana i ulaganje u nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vijičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Doktore Marasoviću, nije samo gospođa Hloverka Novak-Srzić zapravo loše prošla zbog verbalnog delikta. Vi ste čak suđeni u demokratskoj Hrvatskoj za verbalni delikt. Presudu protiv vas donijela je gospođa Sovjetka iz Splita, a tužio vas je navodno jedna osoba kojoj ste vi na sudu dokazali da je radila za KOS, JNA, međutim, ona to smatra uvredljivim što ste vi konstatirali u presudi. O kome se radi? Priča je sljedeća, pokušat ću u najkraćim crtama, ali ne da bi govorio o sebi ili nešto, nego da pokažemo u kakvom mi sustavu živimo, što je hrvatski momenat. Kad vi govorite o nekim ljudima, o nekim sustavima, nećemo mi njih ilustrirati, oni su nas ilustrirali, oni su mene ilustrirali. Kako? Prvi put sam 71. izbačen, 72. izbačen iz studentskog doma, a sad sam kažnjen zbog toga što sam rekao istinu u Hrvatskoj. Rekao je Mladen Delić, ljudi, je li to moguće, je li to uopće moguće da se to u Hrvatskoj događa? A moguće. I kad je gospođa Slavica Lukić bila osuđena sudu, jer je sud tvrdio da nešto nije rekla istinu. Ali ona tvrdi da ima pravo reći neistinu ako je to interes u javnosti. I ona je osuđena, ali sudija kaže nije rekla istinu i osudio je nešto. Digla se cijela država, predsjednik države Josipović, predsjednik vlade, društvo novinara, u Saboru se o tome razgovarali. Milorad Pupovac. Pupovac. Cijela država se, eto, treba suđenje, novo, šta ja znam, može li se išta napraviti. Napadali su Ivana Turudića. A sudija rekao da nešto nije rekla točno i zbog toga je osudio. Dalje u to ne ulazim. Što se meni dogodilo? Ja sam bio pozvan na Hrvatsku televiziju, Treći dnevnik, da kao predsjednik HDZ-a Splita kažem, sutra je sjednica gradskog vijeća, Duško Mucava intendant HNK u Splitu, tri puta nije prolazio za intendanta. Tri ga ministra nisu odobrila. Božo Biškupić, Jasen Mesić i ova sadašnja ministrica kulture, gospođa Zlatar, i nije mogao dobiti većinu u Splitskom gradskom vijeću, a grad Split postavlja intendanta, ali treba potpisati ministar. Ministar ga neće potpiše jer smatra da nije kompetentna osoba. I vodi se rasprava, ljudi trebaju dići ruku za njega ili ne dići ruku za njega. I mene zove Hrvatska televizija, kako će glasa HDZ o vijećnici sutra na gradskom vijeću, ja sam rekao, bit će protiv. Zašto će biti protiv? Onda sam odgovorio zašto će biti protiv. Zbog toga, toga i toga. I ja sam zbog toga suđen i osuđen. A to je to da sam rekao i ovo i ono i sve su oni rekli da je istina. Sud. A šta ste rekli? Prvu odluku, reći vam, prvu odluku je donio predsjednik, odnosno sudac, općinskog suda Joso Pulić. I kratko mi dopustite u 2 minuta. Znači,
on me proglasio krivi u smislu da sam povrijedio prava osobnosti. To je zakon koji štiti osobnost, prava osobnosti. A kaže, u postupku su utvrđene sljedeće činjenice. Znači, taj dokument koji sad pokazan na televiziji, on kaže da je riječ o javnoj ispravi. Da je riječ o javnoj ispravi. Kako može biti javna isprava povreda osobnosti? Ja nisam govorio s kim je on spavao, što jede ili privatno što radi. Ja sam govorio nešto što smatram da je zatajio taj gospodin. Nečasno zatajio. A što je zatajio? Dopisu. Recite našim gledateljima. Reći ću vam, jer vjesnici ne mogu dići ili ne dići ruku za njega ako on u životopisu taji to i to. Smatra sam se kao odgovorna osoba obavijesti javnost i po zakonu o pravu na pristup informacija i ti vjesnici gradski i svekolika hrvatska javnost ima pravo na tu informaciju. To je zakon. Dobro, ali dajte nešto što ste rekli. A ja sam rekao da je poslije 20 godina hrvatske demokracije da, eto, ne treba na nesposoban ravnatelj i još toga Kosovac. To sam rekao i to sam potvrdio. A kako ste dokazali da je Kosovac? Dakle, ovdje Joso Pulić, sudac Općinskog suda, kaže, dakle, u suštinu tuženik izjavio nešto što je istina. Evo, možemo slobodno našim gledateljima pokazati. Znači, sudac Općinskog suda Joso Pulić govori da sam ja rekao istinu. A jer čime ste to dokazali? To mi recite. Njegovim dokumentom. Imali ste dokument da je radio za Kosovo? Pokazao ga ja na televiziji Hrvatskoj. Da. Dobro. Dakle, i šta se onda poslije događalo? I on je bez obzira što je konstatirao da ste vi rekli istinu, on je vas osudio. Ponovo to. To su dva svjedoka potvrdili da je Kos to i to, a on ponovo kaže, može se zaključiti kako izjava tuženika, to je s mene, to suda, općinskog suda i Josip Pulić kaže da je tužitelj bio pripadnik Kosa, Duško Mucer. On kaže u svojoj toj presudi, Kosovac. I tako dalje, međutim, opet se, ako je već istinita, predstavlja uvredu. Postavlja se pitanje, je li ta izjava, ako je već istinita, da li ona predstavlja uredu? On sam sve postavlja pitanje. I on je donio zaključak da to predstavlja uredu, jer to je povreda prava osobnosti. Znači, istina predstavlja uredu i to je donio, ali to još nije najgore u hrvatskom pravosuđu. E sad je došao na županijski sud. Tamo su vijećali gospođa Blaženka Rilov-Čurin, Sovjetka Režić i Svjetla budućnost Splitskog županijskog suda Miho Mratović. I zamislite što su oni presudili, kako su presudili. Ovo je zaključak. Složili su se sa općinskim sudom u svemu i oni su čak i citirali da ovo što sam ja rekao ne predstavlja na istinu i oni su potvrdili da je to istina. I zato, ali su citirali ovo što je donio općinski sud. Zar nam treba 20 godina poslije rata jedan Kosovac i to još nekompetentan? E, to je za njih problematična stvar. I oni to povlače da sam ja s tim zaslužio u kaznu. Ali ovo je tragično da po mom mišljenju, po mom sudu, županijski sud u Splitu, krši zakone koje donosi Hrvatski sabor. Znači, sudska vlast krši zakonodavnu vlast i ko će sad, to je Ingrid Atiša ispostavila prekjučer u saboru, ko će sankcionirati te suce, ko će i na koji način procesuirati te suce, kako se njih može kazniti. A oni su napisali ovo, ko hoće na neki način čita, mogu mu poslati, na televiziji nema potrebe da pokazujem jer čitam. Kaže, ova trojka županijskog suda, konačno nije u pravu tuženik, nikada, to jest ja, ističe da informiranje o okolnostima koje utječu na formiranje stava prema tužitelju, to je prema Mucelju, bilo potrebno da bi se realiziralo demokratski princip dostupnosti informacije, te da je takvo informiranje bilo potrebno radi upoznavanja gradskog vijeća koje je trebalo donijeti odluku o imenovanju intendanta. Oni to negiraju da je to bilo potrebno gradskim vijećnicima. Oni smatraju da ljudi ne trebaju znati ako je neko da se ne smije znati, da se ne smije znati. Dakle, slušajte u drugoj rečenici. Informacije o tome kako se netko izjašnjavao, a on se izjašnjavao kao Jugosloven u prošlosti, koji je zadatka obavljao u vojnoj službi, ne spada u one koje javnost treba znati da bi se udovoljilo proklamirano načelo dostupnosti informacija. Znači, ne smije gradsko vijeće ni znati
I tu općini županijski sud kaže izrijekom da se ne smije nikoga ni zapitati, niti koga obavijestiti šta je on bio u bivšom sustavu i što je radio. Pa jesmo li mi normalna država? Kad ćemo mi postići Eurovisu? Ja pitam ministra pravosuđa, a ona je zdravlja, pa onda bi trebala ministra pravde sad u ovom slučaju, tko će pokrenuti ovo pitanje da se mene zaštiti kao saborskog zastupnika i ne kao saborskog zastupnika, da, jer smo mi predmet ostraga, okay, nego kao građana Hrvatske. Gospodine Marasoviću, jeste li mi normalna država ili nismo? Da, to je pravo pitanje. Sad koliko smo nenormalna država, razgovarat ćemo s našim današnjim zadnjim sugovornikom, a to je gospodin Đuro Glogoški, predsjednik 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine. Danas je 145. dan prosvjeda u Savskoj, petak 13. Gospodine Glogoški, kakva je situacija u Savskoj 66? Dobar večer, pozdrav vama, vašem gostu i svim gledateljima. Pa evo, atmosfera je normalno svakodnevna, kao i svaki dan. Pripremamo se za sutrašnji dan, imamo redovne aktivnosti, očekujemo antiprosvjed, znači protiv hrvatskih branitelja. Danas smo bili u Hrvatskom saboru, razgovarali smo sa predsjednikom Hrvatskog sabora, gospodinom Lekom. Nažalost, nismo postigli nikakav rezultat, kao ni ovih prethodnih mjeseci, unatoč tome što gospodin Leko govori da su vrata Hrvatskog sabora otvorimo svima, ali ignoriraju se svi naši zahtjevi. Predsjednik vlade ne želi niti razgovarati s nama, a predsjednik sabora je ignorira na takav način da su vrata uvijek otvorena, ali nikako da dođemo do nekog rješenja. Sutra na 146. dan prosvjeda, opet će, kao što ste već i rekli, doći i ti takozvani antiprosvjednici. Kako uopće možete očekivati da će Zoran Milanović razgovarati s vama kada na vas, prema vašim riječima, šalje antiprosvjednike? Ostajete li i dalje kod tih ozbiljnih optužbi da zapravo iza tog antiprosvjeda stoji kukuriku vlada? Pa sigurno, oni nas nisu uvjerili da ne stoje iza toga. Transparenti koji oni nose, vređanja koje oni upućuju hrvatskim braniteljima, to je ono što smo do sada doživjeli iz Hrvatskoj sabora od strane predstavnika SDP-a i evo vidimo i od ministra Matića, moramo reći otvoreno, i od predsjednika vlade. Gospodin Klem, predsjednik udruge specijalaca, izjavio je danas za jedan portal da sutra očekuje više od 3000 branitelja iz cijele Hrvatske, koji su već danas, noćas krenuli za Zagreb, mnogi kreću sutra ujutro. Koliko ljudi sutra očekujete na zapravo jedinoj pravoj strani? Pa teško je reći koliko ljudi očekujemo, mi nismo nikoga zvali, rekli smo neka vide da nas ima. Zovu nas ljudi iz cijele Hrvatske, ono što želimo uputiti poruku svima koji dolaze u Zagreb, neovisno da li će se i tu su ovdje braniteljima ili će sudjelovati u prosvjedima protiv branitelja. To je ono što cijelo vrijeme upozoravamo. Molimo za jedan mir, upozoravamo sve bez incidenata, bez nasilja. To je ono što hrvatski branitelji zagovaraju od samog početka ovog prosvjeda. Nažalost, oni koji prosvjeduju protiv hrvatskih branitelja, za te ljude koji su stvarali hrvatsku domovinu, govori da su fašisti. Onda očito idu sa ovom namjerom da oni koji su digli ruku na Republiku Hrvatsku da su oni antifašisti. To je ono što mi nikad nećemo prihvatiti, jer znamo da je izvršena agresija na Republiku Hrvatsku i da su se hrvatski branitelji samo branili sebe, svoj narod i hrvatsku domovinu. I ono što je naročito zanimljivo, taj takozvani antiprosvjet započinje u 14 sati. Danas smo imali na kolegiju jednu zanimljivu raspravu gdje su kolege novinari primijetili kako to u subotu u 14 započinje antiprosvjet. Onda jedan kolega primijetio, pa normalno kad ti antiprosvjednici koji inače nemaju pametnog posla u životu spavaju do 12, isto kao i premijer, pa onda dok se oni očiste one svoje krmelje, pa kad se dignu, eto već je skoro 2 i onda oni idu antiprosvjedovat. Mislite da je riječ o ljudima koji osim što su zlonamirni, evo imaju neke ovakve čudne navike? Pa oni su cijelu noć na fejsu, onda prije podne ono se spavaju, odmaraju dok se otrijezne malo i onda kreću u akcije. A to je naravno sve u cilju toga
da se zazove nered, podjela u hrvatskom društvu, to je ono što upozoravamo cijelo vrijeme, danas smo upozorili predsjednika Sabora. Kao ključni ljudi hrvatskih institucija, on kao predsjednik Sabora i kao predsjednik Vlade, moraju nositi određenu odgovornost za sve ono što se događa, to je antiprosvjedi protiv hrvatskih branitelja. Danas smo predsjedniku Leki rekli u Hrvatskom saboru da on kao predsjednik Sabora nije stao u zaštitu hrvatskih branitelja, niti kada su bili u pitanju zadnji antiprosvjedi, niti si nije nijednu riječ rekao u hrvatskim medijima uoči ovih antiprosvjeda. Kao predsjednik Sabora mora zaštititi one koji su štitili Hrvatsku ustav i Hrvatsku domovinu. Gospodine Glogoški, ništa, želim vam svu sreću sutra. Zahvaljujem na javljanju iz Savske. U ponedjeljak će naravno već po standardu Bujice biti emisija u kojoj ćemo cijeli sat vremena govoriti o tom takozvanom antiprosvjedu, jer obično drugi mediji ne izvještavaju točno, pa ćemo se mi potruditi u ponedjeljak donijeti istinu. Hvala vam lijepa i poseban pozdrav hrvatskim braniteljima u Savskoj 66. Hvala vama. Gospodine Marasoviću, probili smo termin, rečenica za kraj, je li ovo što rade hrvatskim braniteljima, hrvatskim ratnim vojnim invalidima, dio Milanovićeve politike ili mi ili oni? Ja ne znam da li je to dio Milanovićeve politike, može biti i ne mora, ali ja baš to i ne shvaćam tako. Postoji mimo Milanovića u Hrvatskoj snage, ljudi koji tjeraju neku svoju politiku, koji su još gori od Milanovića. Za mene je ovo čisto osileđistvo, to je isti mentalitet koji je odveo ranjenike iz bolnice u Vukovaru na Ovčaru, to je isti mentalitet, nikakvu tu razlike nema u mentalitetu i da su neke druge okolnosti, pitanje šta bi oni napravili ovim ljudima bez nogu, bez ruku i tako dalje. Dakle, oni da je njima do prosvjeda, išli bi prosvjeda pred vladu, pred sabor, pred bilo gdje, što ja znam, zbog nezaposlenosti, zato što je gladan, zato što mu smeta ovo ili ono, a ne bi išli dole na ljude bez nogu, bez ruku. Znači, to je mržnja, njih vodi mržnja i ništa više. Gandhi je prosvjedovao cijeli život mirno dok nije dobio ono što je tražio, pa i ti ljudi u šatoru mogu stati tamo 5 godina, što se mene tiče i što bi se trebalo, kako bi treba razmišljati svaki normalni hrvatski građanin. Oni prosvjeduju ovo što se ide na njih silom, to je gola mržnja, tko njih organizira, ne znam, ali tko su po profilu, meni je jasno, to su oni što su vodili iz bolnice u Vukovaru na Ovčaru. Gospodine Marasoviću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Meni je žao, imali smo još nekih tema. Doći ćete i drugi put, ja se nadam. Hvala vam lijepa na gostovanju. Molim. Drage gledateljice, poštovani gledatelj, bilo je to sve za danas. Imali smo još neke priloge, pustit ćemo ih sljedećeg tjedna. U svakom slučaju, sutra u 14 sati dođite iz svih krajeva Hrvatske u Savsku 66 i budite uz hrvatske branitelje, jer oni su nas čuvali 91. godine i ono što najmanje možemo, možemo biti uz njih danas, 25 godina poslije, kad smo već došli do tog do čeg smo došli. O vrapcima neću i o pračkama neću, o tome sam već sve rekao uoči zadnjeg antiprosvjeda. Mislim da ste me dobro razumjeli. Doviđenja.